Tako je, prošli smo sve ove aktualne teme koje su u prostoru vezano i za pripremu nastavka zasjedanja Hrvatskog sabora, sjednica vlade, međunarodnih aktivnosti koje imaju neki od ministara, tako da COVID situacija kao što vam je poznato, pa izvolite. Pa čuli smo od predsjednika države najnovije kritike, možemo to tako reći, na račun predsjednika vlade, nazvao ga je ukrajinskim agentom pod dronom, što vi kažete, je pretjerao? Pa naravno da je pretjerao, tako se ne komunicira u javnom prostoru. Činjenica da ova vlada nikad intenzivnije, jedna hrvatska vlada nije radila, osim možda onih ratnih vremena sa Bosnom i Hercegovinom, sa pitanjima Hrvata u Bosni i Hercegovini. Svakodnevni je kontakt predsjednika vlade sa čelnicima Hrvata i jedini način kako im se može pomoći je da se nikoga ne antagonizira. Jer vi ako antagonizirate one koji sudjeluju u tim razgovorima, a trebaju i sami pristati na određena rješenja, nećete doći do rezultata. Prema tome, svako antagoniziranje a priori svih koji sudjeluju ili neki koji sudjeluju u tim razgovorima ne može donijeti ništa dobro Hrvatske. Gdje su ljudi boca o kontaktu ili razgovaraju? Jel se suglašavaju oko pitanja koliko je to šteta stvari za Hrvatsku na nekom međunarodnom ugledu? Ako se neku stranku ili čelnika stranke ili čelništvo stranke stalno proziva najneprimjerenijim izrazima, a vi ih znate i prenosite, je li to poziv na razgovor, je li to poziv na dogovor? Ako je u pitanju, ne znam, kakvi se sve epiteti lijepe od bande, od kriminalne organizacije koja vodi ovu državu kroz cijeli niz godina na čelu sa HDZ-om, Hrvatska ostvarila sve svoje vanjsko-političke prioritete. Radi 20 sati dnevno, koliko ga ja znam, a znam ga godinama. To je čovjek koji je došao iz Francuske ovdje pomoći. Ako govorite o ovim pitanjima prebivališta, boravišta, dakle čovjek je regulirao i boravište u Hrvatskoj po prvi put u svom životu prebivalište, a regulirao je boravište u Zagrebu i plaća prirez u Zagrebu. Da je Frka Petešić primjerice regulirao prebivalište u državnom stanu, mogu samo zamisliti kakvi bi tek onda napadi bili na njega. Dakle, on nema nekretninu. Zašto nema? Vjerojatno bi je imao da je više boravio u Hrvatskoj, da je imao neki veći vremenski period koji je bio u Hrvatskoj, pa uzeo kredit, što mu se spočitava da nije uzeo kredit. Čovjek je vrlo kratko.